Posljednji tragični događaj u našoj zemlji pokazuju koliko je važno ulagati u civilnu zaštitu, vatrogastvo, GSS, policiju, ali i u medicinske ustanove i njihovu opremu. U Ljubuškom je završen veliki projekt obnove prostorija obiteljske medicine u Domu zdravlja. Pacijenti i osoblje od sada koriste moderno opremljene ordinacije i veći prostor za medicinske intervencije. Rekonstrukcija je dio šireg projekta obnove zdravstvenih ustanova u Ljubuškom, a iz Doma zdravlja najavljuju nove projekte i investicije u budućnosti. Ante Šoša, pacijent koji već dugo koristi usluge Doma zdravlja u Ljubuškom, jedan je od brojnih Ljubušaka koji su imali priliku iskusiti promjene u novuređenim prostorijama obiteljske medicine. Najurednije prostorije što se tiče ove zapadne Hercegovine. I nema, od kada je došao ovaj novi direktor, stvarno je uredio i okoliše i Dom zdravlja i doktori i pacijenti su zadovoljni, sve najbolje. I mnogi drugi pacijenti dijele Antino mišljenje. Rekonstrukcija prostorija obiteljske medicine dio je dugogodišnjeg plana modernizacije Doma zdravlja u Ljubuškom. Time su stvoreni bolji uvjeti za rad i dostupnost zdravstvenih usluga pacijenata. Smo željeli postići naravno novo uređeni prostori, veći prostori. Dobili smo jednu novu ordinaciju za naše liječnike, dobili smo veći prostor za medicinske intervencije. Tako da je to bio glavni cilj ove rekonstrukcije, čija je ukupna vrijednost bila nešto manje od 70.000 konvertibilnih maraka. Liječnici obiteljske medicine naglašavaju da novi prostor omogućuju bolju organizaciju rada. S dodatnom ordinacijom i većim prostorom za medicinske intervencije sada mogu pružiti kvalitetniju i učinkovitiju skrb pacijentima. Ima tri ordinacije koje rade u dvije smjene, znači šest liječnika može raditi, odnosno šest timova. Imamo intervenciju novu, krasnu, koju su fino uredili. Ima veliki prostor i puno je bolja nego što smo do sad imali prostor intervencije. Kartoteka isto tako je dosta pacijentima preglednija i mislim da je i sestrama ugodnija za raditi nego što je prije stara kartoteka bila. I dok se pacijenti privikavaju na ugodniji moderni ambijent, iz uprave Doma zdravlja poručuju da ne staju na tome. Najavljuju nove projekte koji će dodatno unaprijediti zdravstvene usluge u ovoj općini. Planiramo i rekonstrukciju naše upravne zgrade od fasade do unutarnjih prostora. Već smo ranije planirali nešto raditi u našoj ambulanti Vitina, međutim raspisali smo tender na koji se nažalost nitko nije od izvođača radova prijavio. Ovo su dosta kompleksni zahvati tih unutarnjih rekonstrukcija. Nikad ne znate na što ćete naići, pa nažalost vlada i mali interes izvođača radova za ovakve radove. Što se tiče daljnje rekonstrukcije ovoga dijela, planiramo i neke dogradnje u ovom prostoru ovdje gdje se sada nalazimo, znači da se napravi novi ulaz. Pacijenti očekuju kako će i druge općine slijediti primjer Doma zdravlja u Ljubuškom, čime bi dodatno unaprijedile zdravstvene usluge u Zapadno-Hercegovačkoj županiji.